In-case study. Interaktivna radionica je sustav koji omogućava aktivno sudjelovanje zdravstvenih djelatnika u rješavanju medicinskih slučajeva. Grupa korisnika oko interaktivnog touchscreen monitora zajedno prolazi medicinski slučaj. Nude im se različiti moduli kao što su prikaz anamneze, interaktivni status, laboratorijski nalazi, slikovne pretrage kao što su RTG, ultrazvuk, EKG, video pretrage kao što je endoskopski pregled, koronarografija, ultrazvuk, pitanja koja su detaljno odgovorena, pitanja s više odgovora koja slučaj mogu voditi u različitim smjerovima, kao i u stvarnom životu, smjernice, kako za postavljanje dijagnoze, tako i za liječenje, slajdove koji potiču raspravu među sudionicima. Slučajevi koji se koriste pripremljeni su od strane stručnjaka, a sudionici bi trebali samostalno rješavati slučaj. Uloga moderatora je u pojašnjenjima, odgovorima na dodatna pitanja i sl. Zašto in-case study? Koje su prednosti? Koristeći ovaj alat, sudionike stavljamo u aktivan položaj, više nisu pasivni slušači. Umjesto zamornih predavanja, sudionicima nudimo rješavanje problema u grupi, samostalno donošenje odluka, usvajanje algoritama dijagnostike i liječenja, učenje na stvarnim slučajevima. Kako radi in-case study? Sustavom upravlja server koji preko bežičnih pristupnih točaka omogućuje neovisno rješavanje slučajeva na svakom interaktivnom monitoru. Dakle, u istom trenutku svaka grupa može rješavati različiti slučaj. Broj sudionika na jednoj radionici može biti od svega nekoliko do nekoliko stotina.